Radovi na novom dječjem vrtiću u općini Davor i službeno su započeli. Nakon dugo godina, ova će općina dobiti odgojno-obrazovnu ustanovu za one najmlađe, koju do sada nisu imali. Kapacitet bi trebalo biti 60 djece, 12 radnih mjesta, znači trebalo bi biti od znači, jaslica pa sve do prvog razreda osnovne škole. S popunjavanjem kapaciteta, navode iz općine, ne bi trebalo biti problema. Kako sada stvari stoje, demografija ovdje ne stvara izazove. Prema podacima s kojima raspolažem, šestogodišnjaka, petogodišnjaka i zapravo zaključno sa datumom evo, rujan 2019. mi imamo u Davoru još 137 djece. To su djeca da trenutno imamo vrtić, svi bi bili ovdje. S obzirom da je jedna od općina koja je po prirastu prirodnom i po broju novorođene djece među vodećima u Hrvatskoj u odnosu na broj stanovnika, to je kod nama prijeko potrebno. Pogotovo iz razloga što sad radimo i zonu industrijsku gdje će u skoroj budućnosti biti zaposleno dobar dio žena, tako da jednostavno ono što nam treba to je dječji vrtić. Temelji su već tu. I to zahvaljujući programu ruralnog razvoja iz kojeg je cijela investicija i financirana i to u 100%-tnom iznosu. Projekt izgradnje dječjeg vrtića vrijedan više od 7 milijuna kuna, apliciran je na mjeru 7 koja je namijenjena isključivo jedinicama lokalne samouprave. Na području Brodsko-posavske županije, navode iz Agencije za plaćanje u poljoprivredi, 50-ak je ovakvih projekata. Konkretno danas ovdje u Davoru, Davor općina Davor ima 3 projekta, jedan je izgradnja uspostava strateškog plana razvoja općine, a 2 projekta su infrastrukturna projekta, znači ukupna vrijednost njih je 13 milijuna kuna potpore. Svi ti projekti imaju isti cilj. Zašto to imamo? Zato što je cilj da se omogući temeljna društvena infrastruktura kako bi se unaprijedila kvaliteta života u ruralnom kraju i osigurali preduvjeti mladim ljudima da ostaju na ruralnim krajevima, da ne iseljavaju i da ne odlaze u urbana područja. Upravo to zadatak je i općinskog vodstva. Čestitka svima onima koji su najprije podržali ideju da Davor dobije doista zasluženo, višestruko opravdano ovakvu jednu instituciju koja će na neki način biti evo zalog i mladim roditeljima i naravno onima starijima koji su uvijek na dohvat ruke zapravo da ta demografija toliko željena obnova i u Davoru na neki način krene još bolje, još i sigurnije. Kao dugogodišnji odgojno-obrazovni radnik jako dobro znam što znači u prvi razred dobiti djecu, naše učenike, jel, buduće, koji su već prošli sustav odgoja i obrazovanja u dječjem vrtiću. Tako da moja radost je neizmjerna, što zbog ovog dijela o kojemu sam govorila kao odgojno-obrazovni radnik u osnovnoj školi, ali i zbog toga što će, nadam se, mnogi mladi ljudi odlučiti ostati u Davoru. Novi vrtić tek je jedan u nizu projekata na kojima se u općini Davor trenutno radi. Dosadašnjim uspjehom u povlačenju sredstava iz europskih fondova zadovoljna je i Brodsko-posavska županija. Možemo samo napomenuti preko 45 milijuna kuna vrijednost navodnjavanja u Orubici. Ne moram govoriti koliko taj značaj ima za ovaj povrtlarski uglavnom kraj, poljoprivredni kraj, znači općine Davor, odnosno Brodsko-posavske županije. Tu su naravno gospodarska zona s kojom će se dobiti i mogućnost otvaranja i radnih mjesta. Tu su nerazvrstane ceste, to je obnova zgrada općine i naravno ovaj vrtić. Znači oko 100 milijuna kuna općina Davor je privukla europskih sredstava. Zahvaljujući lijepom vremenu, radovi se intenzivno nastavljaju i dalje. Roditelji, ali i svi žitelji općine, njihov završetak još će neko vrijeme morati pričekati. Negdje koncem iduće godine bi trebalo biti gotovo, s tim da onda sa unutarnjim uređenjem preko zime, negdje bi na proljeće trebao on startat. Znači, vjerujemo, negdje u proljeće 2021. da bi trebao startat, znači, sam dječji vrtić. I raditi punim kapacitetom.